Evo još jedan put danas u jednoj drugoj ulozi, a to je ulozi čelnika operativnog programa zaštita okoliša. Cilj, ono što je najbitnije, naš cilj je dostizanje EU standarda okoliša kroz razvoj infrastrukture u području gospodarenja otpadom, poboljšanje sustava vodoopskrbe, zaštitu vodnih resursa, pročišćavanje komunalnih otpadnih voda. Europska komisija je odobrila operativni program 6. rujna 2013. godine. Cilj, uvođenje održivog cjelovitog sustava gospodarenja otpadom. Kao što vidite na slikama, pokušat ćemo vam pokazati neke konkretne korake koji se događaju, a kasnije će kolegica pokazati i primjer u praksi. Uspostava županijskih regionalnih centara za gospodarenje otpadom s pripadajućim pretovarnim stanicama, sanacija postojećih odlagališta komunalnog otpada i sanacija lokacija visoko onečišćenih otpadom, takozvane crne točke. Upravljanje vodama. Cilj, unapređenje vodno-gospodarske infrastrukture, uspostava modernih vodoopskrbnih sustava i mreža, izgradnja, dogradnja, rekonstrukcija vodoopskrbne mreže, osiguranje odgovarajućeg načina pročišćavanja vode za piće, izgradnja uređaja za pročišćavanje otpadnih voda iz domaćinstva i industrije i poboljšavanje sustava odvodnje otpadnih voda, što uključuje izgradnju, dogradnju i rekonstrukciju sustava javne odvodnje, uređaja za pročišćavanje komunalnih otpadnih voda, te nabavu opreme za prikupljanje i obradu otpadnih voda. Ovdje smo pokušali kratko prikazati raspodjelu EU sredstava po prioritetima. Kao što vidite, imamo dva glavna prioriteta, to su gospodarenje otpadom i upravljanje vodama. U IPA-i od 2007. do 30.6.2013. bilo je ukupno 131 milijun eura. Kako je raspodijeljeno? Raspodijeljeno je tako da je 42,4 milijuna eura bilo namijenjeno gospodarenju otpadom, a 86,8 milijuna eura je bilo namijenjeno upravljanju vodama. Također, 2,1 milijun eura u tehničkoj pomoći. Kao što vidite, nagli skok od 1.7. do 31.12.2013. stvarno naglašeno, radi se o 6 mjeseci, 149,8 milijuna eura. Tu je vidljivo koliko su nam se sredstva povećala, a tek koliko će nam se povećati sa kasnijim programom. Tako da, upravo ovdje smo plastično prikazali da vidite što znači, koja nam se sredstva otvaraju i kakav posao je pred svima nama. Upravljanje operativnim programom. Posredničko tijelo razine 1 je, naravno, upravljačko je Ministarstvo zaštite okoliša. Posredničko tijelo razine 1 je Ministarstvo poljoprivrede, vezano na upravljanje vodama. Posrednička tijela razine 2, Fond za zaštitu okoliša, vezano na gospodarenje otpadom, i Hrvatske vode, upravljanje vodama. Također, Središnja agencija za financiranje i ugovaranje programa Europske unije za tehničku pomoć. E sad ono bitno, a to su projekti. Za projekte do sada je odobreno ukupno 216 milijuna eura, što je 76% od ukupno dodijeljenih EU sredstava. Evo ja sad koristim priliku ovdje, na ovoj točki, kad je vrlo konkretno u pitanju, da se zahvalim prije svega ljudima koji rade u sektoru za Europsku uniju, ja ću ih pogledati tamo i puno im hvala na trudu, angažmanu, kolegama iz posredničkih tijela, znači Fond za zaštitu okoliša i Hrvatskim vodama, te kolegama iz Ministarstva poljoprivrede na trudu i angažmanu, jer ovdje se radi o jednom zaista impresivnom rezultatu. Pa evo, ja bih molio jedan pljesak za kolege ako može. Hvala vam lijepo. Također, ovdje vidimo da imamo 8 velikih infrastrukturnih projekata i 2 projekta za pripremu projektne dokumentacije. Ovdje vidimo
jedan projekt, a to je Županijski centar za gospodarenje otpadom Marišćina. Ukupna vrijednost projekta je 36,49 miliona eura, od čega dio europskih sredstava čini 25,89 miliona eura. Ali to nije uvijek bilo tako, ja moram reći opet još jednom pohvaljujem ekipu, jer smo rekalkulirali taj projekt i promijenili funding gap europskih sredstava, znači podigli ga, značajno ga podigli. Što će se raditi? Radit će se odlagalište s infrastrukturom te postrojenje za mehaničko-biološku obradu otpada. Također, još jedan projekt, Županijski centar za gospodarenje otpada Kaštijun. Ukupna vrijednost je 35,07 milijuna eura, od čega je europski dio 25,05 milijuna eura. Također, kao i kod projekta Marišćina, napravljena je rekalkulacija projekta gdje je sa nekakvih 48% dignuto na gotovo 71% udio EU sredstava, što je značajna promjena i za sve korisnike u projektu. Također, izgradnja odlagališta sa infrastrukturom te postrojenja za mehaničko-biološku obradu. Evo vidimo i tu su nekakve slike, ne vjerujem da su zadnje, ali slike radova koji su u tijeku poput Marišćine. Sad opet malo brojki, a to su projekti upravljanja vodama. Provode se u nekoliko gradova širom Republike Hrvatske. Slavonski Brod, vrijednost projekta ukupna je 29,65 milijuna eura. Europski dio čini 17,20 milijuna eura, dok je nacionalna komponenta 12,45. Drniš 6,45 milijuna eura, EU dio 4,58, nacionalna 1,87. Knin 15,67 milijuna eura, 9,96 EU sredstva, 5,71 nacionalna komponenta. Sisak, gdje je upravo krenuto sa radovima, 32,70 milijuna eura, od čega 21,77 EU sredstva, a nacionalna komponenta 10,93. Jedan veliki projekt na kojeg smo ponosni, to je Osijek, 72,50 milijuna eura, 52,99 čini europska sredstva, a 19,51 nacionalna komponenta, te još jedan veliki, ovaj put na obali, Poreč, 67,18 milijuna eura, ukupna vrijednost, od čega EU komponenta 49,72, a nacionalna sredstva iznose 17,46 milijuna eura. Projekti pripreme projektne dokumentacije, ništa manje bitno da smo se odlučili iz sredstava pripremiti projekte, to jest da smo financirali projektnu dokumentaciju iz EU sredstava. Što se tiče otpada, jedan projekt koji stoji već jako dugo i nadamo se da ćemo ga privesti kraju, a to je Crna točka, Sovjak u općini Viškovo. Dodijeljena sredstva za pripremu dokumentacije su 472 tisuće eura. Što se tiče voda, priprema projekata za područje upravljanja vodama, tu je bilo više projekata i ukupna vrijednost sredstava je 6 milijuna i 290 tisuća eura. I evo za kraj, nadam se da nisam bio predug, zaključak. Zaključak je da priprema infrastrukturnih EU projekata je dugotrajan i zahtjevan proces. Potrebno je svakako što prije krenuti s ispunjavanjem preduvjeta. Tu apeliram na sve da se krene što prije s rješavanjem imovinsko-pravnih, pitanje lokacija, pitanje procjene utjecaja na okoliš. Za uspješnu pripremu i provođenje projekata nužna je definitivno bliska i kontinuirana suradnja svih dionika u procesu. To često volimo reći od NGO-a, od lokalne zajednice do ministarstva. Jedino tako ćemo zajednički uspjeti ostvariti zadanje ciljeve i povući sredstva iz Europske unije i stvoriti preduvjete, znači ovo su infrastrukturni projekti koji stvaraju preduvjete za razvoj lokalne zajednice. Evo, hvala vam lijepa i za kraj, evo sad bih iskoristio priliku i najavio gospođu Vesnu Dukić koja će vam isprezentirati ovaj jedan konkretan projekt, a to je Županijski centar za gospodarenje otpadom. Hvala lijepo.
Lijepi pozdrav svima. Evo ja ću vam ukratko, stvarno ukratko jer projekt je ogroman, ali ja ću pokušati ukratko ispričati što je to Županijski centar za gospodarenje otpadom u Istarskoj županiji. Moram se vratiti malo, ne u priče iz bajke Ivane Mažuranić, ali malo ranije od danas kad smo krenuli, a to je bilo još 96. godine, 95. kraj 95. kada smo sufinancirano iz programa METAF-a i Europske investicijske banke izradili studiju gospodarenja otpadom za Istarsku i Primorsko-goransku županiju, odnosno za Istru i Primorje. Ovo spominjem iz razloga što smo tada već postavili ono što su danas okviri sustava gospodarenja otpadom u Istarskoj županiji. Znači, tada smo si već postavili neke ciljeve, tada smo već postavili kostur sustava. Ono što je bitno reći, normalno, tada nije bilo dovoljno novaca, pa ga nismo mogli ići u njegovu realizaciju, ali je bitno da smo te principe koje smo tada postavili ugradili u svu prostorno-plansku drugu dokumentaciju koju smo imali, tako da je to isto tako jedan dio procesa koji traje i traje, a tek onda kad je ovo završeno se može krenuti sa projektima. Sustav je vrlo jednostavno postavljen. Nakon primarne selekcije i reciklaže u jedinicama lokalne samouprave, preko pretovarnih stanica se otpad odvozi na obradu na neko mjesto koje će biti odabrano. To je bio koncept tada, taj koncept smo zadržali i danas. Postavili smo sustav koji se bazira na postojećih 6 odlagališta otpada u Istarskoj županiji. Ta odlagališta su namijenjena kompletnom zatvaranju i sanaciji i na njima će se graditi pretovarne stanice. Znači, na samoj lokaciji gdje je danas odlagalište gradit će se pretovarne stanice. To je 6 pretovarnih stanica, Umag, Poreč, Rovinj, Buzet, Pazin i Labin. Moram reći da je dokumentacija skoro kompletno pripremljena i oni su u visokoj fazi pripreme, čekamo svaki dan da počne sa gradnjom. Iz tih pretovarnih stanica otpad treba biti odvezen negdje na obradu. Da bi sustav bio funkcionalan, najključnije je to mjesto gdje će otpad otići na obradu, a to je Centar za gospodarenje otpadom. Ovo je 3D prezentacija naših građevinskih dozvola i centra kako će on sutra izgledati. Ja ću vam samo ukratko objasniti, tehnologiju samo ću objasniti kasnije. Ovo je ulazno-izlazna zona sa vagom. Ovo je put otpada koji odlazi nakon što prođe vaganje, ide na obradu u biološki dio procesa i ovaj ovdje mehanički dio procesa. Razdvajaju se 2 frakcije, jedna frakcija je gorivo iz otpada, ono što se još može reciklirati ide na oporabu i ovdje su polja za odlaganje. To je osnovni princip. Centar će imati još i servisni centar, reciklažno dvorište, uređaj za obradu otpadnih voda i sve one prateće sadržaje koje jedan centar mora imati. Kao što sam rekla prije, nije bilo novaca i uspjeli smo se kroz operativni program zaštite okoliša ući u prioritete i osigurali smo financiranje iz Europske unije preko programa IPA. Kao što je prije gospodin Dokoza rekao, postoje nekoliko koraka dvostranih sporazuma, mi smo isto tako išli u etapama, međutim sad smo došli na udio financiranja od 35 miliona, koliko je vrijednost projekta, 25 miliona eura imamo osigurano iz sredstava Europske unije. Ovo je dio financiranja, znači 25 miliona Europska unija, oko 8 miliona, 23% Istarska županija i fond je negdje oko 5%. I europski novci, fondovi novci su bespovratni novci, normalno.
Ovo je implementacija projekta preko bilateralnih sporazuma. Znači, mi smo u obavezi pripremiti natječajnu dokumentaciju i ugovoriti izvođenje radova i normalno nadzor nad radovima. Zaseban natječaj je natječaj za nabavu opreme i još su dva ugovora koji su za tehničku pomoć i za odnose s javnošću. Ta dva ugovora su kod nas završena. Trenutno je u pripremi, odnosno otvorenje natječaj za nabavu opreme, a u implementaciji su ugovor za izvođenje radova sa grčkom tvrtkom Helektor u konzorciju sa GP Krkom u vrijednosti od 29 milijuna eura i ugovor za nadzor u iznosu od 1 milijuna 400. Malo ću vam pojasniti, obzirom da je centar jako veliki, složena je građevina, izvodi se u 7 faza gradnje, odnosno u 7 građevinskih dozvola. Građevinske dozvole koje se izvode po ovom ugovoru koji sam vam prije rekla su od faze 1 do 4, to će vam sad biti malo jasnije. Znači, cijela ulazno-izlazna zona sa uređajem za obradu otpadnih voda, reciklažnim dvorištem i servisnim centrom je faza 1, znači to je jedna građevinska dozvola. Faza 2 je postrojenje za mehaničko-biološku obradu koje se gradi po zasebnoj građevinskoj dozvoli. Faza 3 je postrojenje za polje za odlaganje neopasnog proizvodnog otpada i faza 4 je bioreaktorsko odlagalište. Ove 4 faze su ugovorene. Ove 4 faze su onaj dio koji je sada ugovoren i koji će izvođač koji je trenutno na gradilištu izvesti. Nama, nakon završetka ovog dijela koji se sufinancira iz Europske unije, predstoji gradnja ostalih faza koje će se financirati iz gate fee-a, znači iz državnih sredstava od iznosa. To je faza 5, znači drugo polje za odlaganje. Faza 6, što je energana za proizvodnju električne energije iz plina na odlagalištima. I faza 7. To je cjelina centra i očekujemo da će biti gotov do kraja 2014. godine. Danas ovako izgleda gradilište, sutra će to izgledati malo drugačije. Ovo su dokumenti rađeni po građevinskim projekti, znači ovo je upravna zgrada sa ulazom, ovo je jedan dio pored iza reciklažnog dvorišta, ovo je reciklažno dvorište, ovako će izgledati servisni centar. Ovo je postrojenje za mehaničko-biološku obradu koje je u stvari najzahtjevniji dio centra i tehnološki najkompliciraniji. O samoj tehnologiji ću vam, ovo je sa stražnje strane postrojenje za mehaničko-biološku obradu. Ovo je uređaj za obradu otpadnih voda i ovo je energana gdje će se nakon što se počinje proizvoditi bioplin, onda će se ovdje proizvoditi električna energija iz bioplina. Nisam vam puno govorila o tehnologiji, jer smo mi u sklopu naših aktivnosti upoznavanja javnosti s projektom pripremili jedan TV spot gdje je na vrlo jednostavan način objašnjena tehnologija rada centra i koji je princip obrade otpada na centru. Pa ako dozvolite, ja ću vas zamoliti da pogledate spot, pa će sve biti puno jasnije. Svaki Istrijan u prosjeku proizvede 1,5 kg otpada dnevno. Što se s tim otpadom, nakon što se izdvoje papir, staklo i plastika, događa? Danas se taj otpad odvozi na otvorena odlagališta, ali uskoro će u Istri početi gradnja novog modernog županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. Tada će taj proces izgledati ovako. U modernom postrojenju otpad se biomehanički obrađuje. Otpad se prvo usitnjava u drobilici, mlinu, nakon čega počinje proces biološke obrade. On se odvija u zatvorenim boksevima gdje se biosušenjem gubi voda i to do 24% težine otpada. Prosušeni i stabilizirani otpad u kojem smo zaustavili proces razgradnje se sortira. To je mehanički dio procesa u kojem se iz prosušenog otpada izdvajaju metali, plastika i druge korisne sirovine.
Na kraju iz postrojenja za biološko-mehaničku obradu otpada odlaze dvije frakcije. Jedan dio je gorivo iz otpada, ili SRF, koje koristimo umjesto ugljena i nafte u industriji, oko 40%. Drugi dio, ostatak ostataka, 34%, odlazi na bioreaktorsko odlagalište, gdje se opet dodaje voda i pokreće proces razgradnje, gdje se kasnije iz njega proizvodi bioplin koji se koristi za proizvodnju struje. Nakon što smo iskoristili sve što se moglo, na odlagalištu trajno ostaje samo mali dio ukupnog proizvedenog otpada. Na taj način ćemo u Istri dugoročno riješiti jedan od najvećih problema modernog života, efikasno zbrinjavanje otpada uz očuvanje našeg okoliša. Kaštijun, zeleno srce Istre. Gospodo, zahvaljujem na predstavljanju. Čast mi je ponos ispred Hrvatskih voda predstaviti projekt Slavonski brod. Krećemo nadalje, samo sekundicu. Znači, to je prvi veliki infrastrukturni IPA projekt iz sektora voda u Republici Hrvatskoj, sufinanciran iz IPA predpristupnog fonda. Našao se na indikativnoj listi operativnog programa za zaštitu okoliša 2007. i 2009. godina. I provodio se u nadležnosti operativne strukture za zaštitu okoliša sa čelnim tijelom Ministarstvom zaštite okoliša i prirode, Ministarstvom poljoprivrede i Hrvatske vode su bile provedbeno tijelo za provedbu projekta. Projekt je identificiran još 2005. godine ispred Ablasa. Studija izvodljivosti je pripremljena 2006. godine. 2007. godine u Hrvatskim vodama je osnovana radna skupina za provedbu projekta su financiranim sredstvima Europske unije. 2008. godine su Hrvatske vode akreditirane kao provedbeno tijelo prioritetne osi 2 za provedbu vodnih projekata. Ocjenjivačka misija je boravila u Slavonskom brodu da bi 2009. godine projekt Slavonski brod bio odobren od strane komisije u travnju mjesecu, te potpisan bilateralni projekt za projekt Slavonski brod. Ovaj slajd pokazuje vremensku crtu pripreme projekta. Dakle, sama priprema projekta je započela 2005. godine identifikacijom projekta, 2009. je projekt odobren. 2010. godine je započela provedba projekta, započelo je natječajno razdoblje. U 2011. godini se završilo natječajno razdoblje, znači 2011. godine su potpisani svi ugovori. 2012., 2013., 2014. su godine provedbe. Trenutno se nalazimo u završnoj fazi provedbe projekta, a 2015. godine se planira projekt i završiti. Ciljevi projekta Slavonski brod su unaprijediti vodoopskrbni sustav, nadograditi i sustav odvodnje u gradu Slavonskom brodu i susjednim općinama, povećati razinu priključenosti stanovništva na sustave javne vodoopskrbe i odvodnje, poboljšati životne uvjete i smanjiti onečišćenje te uskladiti upravljanje vodama sa zahtjevima direktiva Europske unije. Ovaj slajd pokazuje obuhvat projekta Slavonski brod. Projekt se prostire u centru Slavonskog broda te u tri susjedne općine Podcrkavlje, Gornja Vrba i Klakar. Projekt je vrijedan, kao što je gospodin Dokozoran je rekao, 29,7 milijuna eura. Ugovorena vrijednost projekta je 24 milijuna eura. U svojoj početnoj provedbi Europska unija je sudjelovala 51,75%, a državni proračun 41,51% i 6,74% grad Slavonski Brod. Povećanjem alokacije na 85%, grad Slavonski Brod je oslobođen sudjelovanja, državni proračun, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, je preuzelo na sebe sufinanciranje i tog dijela. Osnovni elementi projekta Slavonski Brod to je izgradnja sustava vodoopskrbe i odvodnje koja se radi, gdje se radi vodoopskrba kroz 5 građevinskih dozvola. To je izgradnja 7,2 km magistralnih cjevovoda, zamjena 1,8 km postojećih glavnih cjevovoda, obnova 50 glavnih čvorišta na sustavu za smanjenje gubitaka na mreži, te izgradnja vodospreme u Brodskom brodu. Također, odvodnja je građena preko 16 građevinskih dozvola. Izgrađeno je 36 km novih kolektora, 8 crpnih stanica, 7 preljeva i obnovljeno 700 metara postojećeg kolektora. Također, kao ključni element ovog projekta je projektiranje i izgradnja uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. To je uređaj trećeg stupnja pročišćavanja za 80 000 ekvivalent stanovnika,
koji se sastoji od mehaničkog pročišćavanja, biološkog pročišćavanja, obrade mulje, prerade i korištenja bioplina. Sam projekt se provodio preko 5 ugovora. To je ugovor za izgradnje sustava vodoopskrbe i odvodnje koji je išao po FIDIC crvenoj knjizi, započeo u 10. mjesecu 2010. godine. Vrijednost ugovora je 10,5 miliona eura. Završio je u 12. mjesecu prošle godine i za mjesec dana završava i razdoblje za otklanjanje nedostataka na istome. Sljedeći bitan ugovor je uređaj koji se radio po FIDIC žutoj knjizi. On je započeo u 11. mjesecu 11. godine, njegova vrijednost je 11,6 miliona eura. Predviđeni kraj je 6. mjesec 15. godine, to naravno uključuje i kraj probnog rada i kraj razdoblja za uklanjanje nedostataka. Trenutno je započeo probni rad na projektu. Zatim je tu ugovor usluge nadzor nad izgradnjom, u 10. mjesecu potpisan, 11. mjesecu 2010. godine, njegova aktivnost je najdulja, prati sve aktivnosti ugovora o radovima. Te imamo dva ugovora za nabavu vozila za održavanje kanalizacijske mreže i vozila s kamerom. Projekt su provodile Hrvatske vode zajedno sa vodovodom Slavonski Brod, koji je krajnji korisnik na projektu. Vodovod je također investitor na projektu u skladu sa Zakonom o gradnji i prostornom planiranju. Hrvatske vode su autorizirane provoditi projekt i naručitelji su za sve ugovore s konzultantima, izvođačima i dobavljačima. Nadzor na projektu je provodio konzorcij EPTIS-a i Invest Engineeringa. Funkcionirao je na način da su imenovana 4 glavna stručnjaka, voditelj nadzornog tima, glavni nadzor za mrežu, glavni za uređaj, te nadzor tehnologije uređaja, te 7 pomoćnih stručnjaka, nadzor za elektroradove, strojarske, geomehaničke radove, geodetski nadzor, stručnjak za tumačenje ugovora, pomoćni građevinski nadzor za mrežu i pomoćni građevinski nadzor za uređaj. Ugovor za opremu je završio još u 12. godine. Dva dobavljača su ugovorena, Gradatin koji je isporučio 2 vozila za održavanje mreže, te Agra isporučila vozilo s kamerom za inspekciju sustava odvodnje. Već je prošlo i godinu dana i preuzimanje i isporuka garancije, krajnji korisnik je izuzetno zadovoljan. Sustav vodoopskrbe i odvodnje, kao što već naprijed rečeno u elementima projekta, je bio izuzetno složen ugovor koji je trajao 2 godine, riječ o kilometrima i kilometrima i vodoopskrbe i odvodnje, crpnim stanicama, preljevima. Završio je u roku i ishođena je 21 uporabna dozvola i izdana potvrda o preuzimanju. Ovako izgledaju izgrađeni objekti na sustavu vodoopskrbe i odvodnje. Ugovor za uređaj za 80.000 ekvivalenata, kao što već naprijed rečeno se radi po FIDIC žutoj knjizi, njega su izvodili konzorciji tehnika Gintzler, SFC i Elmap. Inicijalno je trebao trajati 30 mjeseci, obuhvaća projektiranje, izgradnju, pokusni rad. U međuvremenu je ugovor produljen za 43 dana, povećan je opseg geomehaničkih radova, bili su loši vremenski uvjeti. Međutim, uređaj je izgrađen i testiran do 28.9. ove godine, i trenutno je na snazi probni rad koji je započeo 18.10.2013. Probni rad traje 8 mjeseci, nakon čega slijedi godina dana DMP-a. Ovo je samo tehnološka, ovo je šema uređaja za pročišćavanje, znači sastoji se od ulazne građevine koja vodi na aerirani pjesak, ulazne građevine koja u sebi sadrži grubu i finu rešetku, otpadna voda iz nje ide na aerirani pjeskolovi mastalov, zatim na primarni taložnik, a onda na SBR bazene. Riječ je o sekvencijskim bioreaktorima gdje se pročišćavanje otpadne vode odvija u ciklusima. Prvo se pojedini bazen puni, zatim se voda u njemu aerira, taloži i onda dekantira čista voda na izlaz. Znači, procesi se odvijaju u sekvencama, u svakom bazenu je u danom trenutku određeni proces na snazi. Također, višak mulja u ovoj tehnologiji voda se pročišćava pomoću velikog broja mikroorganizama.
i aktivnog mulja. Višak mulja se odvodi na liniju mulja gdje se zgušnjava i nakon toga obrađuje u digestorima i čak se i bioplin radi iz dijela. Unutar kompleksa je upravna zgrada i pristupna cesta. Zanimljivost ovog projekta je da bi se radovi ubrzali u trenutku kad se radilo. Lokacijska dozvola je podijeljena u tri faze, tako da smo imali tri građevinske dozvole, tri potvrde glavnog projekta, pristupnu cestu, posebno za geomehaničke radove i posebno za uređaje. Ovo je tehnološka šema pročišćavanja koja je već prethodno objašnjena i ovo su vam samo prikazi kako je izgledalo uređaj u fazi gradnje na gornjoj slici i kako danas izgleda kada je izgrađen. Pogled sa digestora, ovo je pogled na liniju mulja na digestore i ostale elemente linije mulja u fazi gradnje. Ovo je to danas kada je izgrađeno. Također vide se SBR bazeni koji su u funkciji aeriranja i dekantiranja čiste vode. Očekivani rezultati ovog projekta su priključenje 4300 novih stanovnika na sustav vodoopskrbe, smanjiti gubitke na mreži vodoopskrbe za 20% pomoću svih onih izrađenih objekata, priključiti 9950 novih stanovnika na sustav odvodnje. Izgradnja uređaja za pročišćavanje, a na ovaj način će se doprinijeti provedbi pravne stečevine Europske unije u Republici Hrvatskoj, posebno direktive o pročišćavanju komunalnih otpadnih voda. Zahvaljujem na pažnji. Hvala lijepa.